mislimo da je ovo prvo puštanje u Hrvatskoj, Evropi, pa možda čak i u svijetu. Da, evo, nalazimo se na području Ščuze, Medvedski zaljev, i ovo mjesto smo odabrali kao lokaciju gdje ćemo posjetiti mlađi lignje, koji smo u suradnji s učilištem Jura Dobrilo Puli, mene kao znanstvenog asistenta i gospođe Milene Mičić, vlasnicom Akvarijum Pula. Prionuli smo rješavanju ovog projekta. Kao ribar često sam na terenu i na mrežama sam primijetio da odrasle lignje polažu svoja jaja, jajašca u bijelim resama, i uglavnom ta jaja prilikom čišćenja se odbacuju u more, i s obzirom da padnu na morsko dno, ono bivaju uništene. S obzirom da se često mogu naći jaja od liganja na ribarskim mrežama, došli smo do zaključka da veliki dio populacije na taj način i propada. I zbog toga smo pokušali kroz ovaj pilot projekt da se jajašce stave u akvarijske uvjete koje ponašaju što više prirodnije i uz odgovarajuće ekološke faktore, temperature, svjetlosti, na taj način tako izvaljivanje ličinki nakon 10 do 20 dana. I evo, ove linije koje smo danas pustili su stare oko 5 dana, a morali smo ih pustiti jer prema svoj dostupnoj literaturi znanstvenoj iznimno je teško vrstu životu. Danas smo pustili oko između 150 i 200 jedinki. Važno je napomenuti da ćemo svojim projektom